za nas veoma važno da se napređuje regionalna saradnja kako bismo taj nivo i potencijal koji posjeduju prirodna društva u zemljama u regionu, sada konkretno govorimo između Srbije i Makedonije, kroz sektorska povezivanja mogli da istupimo i na treća tržišta. Sektorsko povezivanja i korišćenje dijagonalne komunikacije porekla roba možemo također koristiti prednosti koje Srbija ima kao potpisane sporazume o slobodnoj trgovini sa zemljama Evropskom unijom, sa zemljama EFTA i sa Turskom i na taj način biti konkurentni na tim za nas još uvijek izazovnim tržištima.